Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportekosa koji smo u najvećoj mjeri posvetili gimnastici i s to velikim razlogom jer evo, ovog vikenda održano je 14. izdanje svjetskog kupa u gimnastici Dorval World Cup 2023. u Osječkoj dvorani Gradski vrt organizaciji gimnastičkog društva Osijek Žito uz svesrednu podršku grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Zato sa velikim zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam našeg dugogodišnjeg, stalnog, jako dobrog gosta, gotovo domaćina. S nama je Robert Seligman, još uvijek ću reći hrvatski gimnastički reprezentativac, ujedno i prvi čovjek sporta grada Osijeka, odnosno predsjednik odbora za sport grada Osijeka. Roberte, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. 14. izdanje, letvica je ponovo podignuta, sjajna organizacija, sjajno ozračje. Bilo je teško ponoviti prošlo godišnje izdanje Osječkog svjetskog kupa po pitanju osvojenih medalja, jer ko zna kad će se ponovo dogoditi da se osvoje tri zlatne medalje, ali kako, evo, najkraćim crtama pogled, osvrt na ovaj finalni vikend koji je za nama. Pa prije svega krenio bi sa proteklim vikendom gdje je bio uvod u svjetski kup u gimnastici Dobro World Cup, a to je bilo prvenstvo Hrvatske koje je okupilo preko 38 klubova, preko 500 gimnastičara i gimnastičarki u našem gradu i prošlo isto tako bez jedne ozljede u najboljem redu i oni koji su bili najbolji su se i okitili medaljama. Isti taj vikend imali smo i prvenstvo Hrvatske u kickboksingu u našoj dvorani Jug, tako da su smješteni kapaciteti u gradu Osijeku bili potpuno popunjeni, nije bila niti jedna soba dostupna i zato smo jako sretni i ponosni. Moram reći isto tako da se sve to nastavilo odmah iza svjetski kup u gimnastici, jer su predstavnici iz cijeloga svijeta počeli dolaziti već u ponedjeljak u naš grad, tako da se u četvrtak i petak su se održali kvalifikacijski dani, gdje smo imali stvarno jako lijep dan za hrvatsku gimnastiku, 5 finala, među kojima je naš Aurel Benović, naš Osjećanin iz gimnastičkog društva Osijek Žito, koji se plasirao u finale kao prvoplasirani, a potom onda smo imali dva finalna dana u subotu, prve tri sprave u muškoj gimnastici i u nedjelju isto tako prve tri sprave u muškoj i ženskoj sportskoj gimnastici. Moram reći da ove godine je nešto skromnije što se tiče osvajanja medalja, ali svaka medalja na velikoj sceni poput svjetskog kupa je hvale vrijedna, tako da naša Tina Zelčić, gimnastičarka iz ZTD-a Hrvatski Sokol, je na svom prvom nastupu u Osijeku osvojila brončanu medalju na gredi, a za sve to je napravila uvod prije mjesec dana kada je u Varni na svjetskom kupu osvojila srebrnu medalju. Sve to govorim iz razloga što najveće zvijezde ženske sportske gimnastike u Hrvatskoj, Ane Đerek, nije bilo, nažalost, jer je pretrpila dvije jako ozbiljne ozljede unazad godinu dana. Prva je bila ozljeda ramena koju je bila sanirala i počela natjecati. Potom se desilo nešto što u biti za gimnastičarke koje su specijalistice kao Ana za parter i preskok je najteža ozljeda, a to je puknuće ahilove tetive. Tako da se Ana Đerek trenutno oporavlja, svi se nadamo da će se vratiti. Puno puta smo je se sjetili jer upravo ona bi bila jedna od favoritkinja za osvajanje medalje na parteru i na preskoku. Svake godine je tu bila jako dobro se osjeća i osvojila je više medalja u Osijeku nego na bilo kojem svjetskom kupu, ali sve je to nastavila mlada Tina Zelčić iz Zagreba. Moram reći da je još jedna djevojka, Kristina Cvikar iz Hrvatske gimnastičke reprezentacije, mogla i po nekim sudačim odlukama i trebala biti zajedno s njom na postolju. Sa istom ocjenom završila je kao četvrtoplasirana, tako da ženska gimnastika ima jako dobru kvalitetu i ima nasljednice Ane Đerek. Tu je naravno bila iskusna Tijana Korent koja je samo za 16.000 boda zauzela četvrto mjesto na preskoku gdje je izmakla medalja, a naravno sve nas je obradovao očekivano Tim Srbić. Tim Srbić je imao najjaču konkurenciju na ovom izdanju svjetskog kupa na njegovoj disciplini preći, gdje je on i srebrni sa olimpijskih igara i svjetski prvak i europski prvak i osvajač niza medalja na svjetskim kupovima. Apsolutno svoju vježbu pokazao u najboljem izdanju u smislu da je stavio u vježbu sve ono što zna. Znači, niti jedan element koji je izvodio na treningu nije propustio, nego je ubacio svoju vježbu, preuzeo maksimalan rizik, napravio je dvije pogreške, imao jedan peh da mu se biti ona kožica s kojom se gimnastičari drže za preću. Na dlanu, da. Tako je, nešto mu se odvezalo i ja sam primijetio da pola vježbe pokušao to popraviti, što je stvarno bilo čudno i tu se dosta zbunio, tako da imao nešto veći odbitak, ali je osvojio brončanu medalju, što je stvarno sjajno.
sjajno za ovu dugu, dugu polusezonu koja je stvarno specifična jer po prvi puta u Svjetskoj gimnastičkoj federaciji su nova pravila gdje gimnastičari da bi otišli na svjetsko prvenstvo koje je ove godine jako važno, a važno je zbog toga što će biti kvalifikacijsko za olimpijske igre u Parizu. Gimnastičari moraju se kvalificirati kroz natjecanja svjetskog kupa u samom početku godine, znači tamo od veljače pa sve do svibnja, da bi mogli nastupiti na tom svjetskom prvenstvu. Tako da za Tina, osim tih svjetskih kupova, imamo i europsko prvenstvo i niz natjecanja na nacionalnoj razini. Ovo je bila jako, jako duga polusezona i sam je izjavio da je bio jako umoran, istrošen. Međutim, osječka publika koja prepoznaje uvijek i koja bodri hrvatske gimnastičare, ali i sve ostale gimnastičare koji se vrlo rado vraćaju u naš grad, je stvarno dala mu tu energiju i sam je rekao i zbog nje izvukao svoj maksimum i zasluženo svoj brončanu medalju za hrvatsku gimnastiku. Evo, iscrpan siže ova dva dana. Mi ćemo pogledati izvještaj s prvog dana finalnog u subotu 10. lipnja u dvorani Gradski vrt. Prilog je napravio mladi kolega Marko Miladinović. Pa pogledajte. Rijetko osjećani u svom gradu imaju priliku vidjeti ponajbolje pojedince iz nekog sporta na djelu. Odlična je ovo prilika za sportske zaljubljenike, ali i odlična promocija grada Osijeka i naše županije. Osijek i gimnastika se vole, kad god je Dobro World Cup puna je dvorana, odlična slika ide diljem svijeta i trudit ćemo se i dalje biti dobar domaćin. Ono što je također bitno za reći, ovdje su i turističke brojke, ne samo sportske, a one su odlične za grad Osijek. Prošla godina je bila najbolja godina u povijesti osječkog turizma, a ova godina je prvih 5 mjeseci čak 21% bolja nego prošla u prvih 5 mjeseci, a tome svakako doprinose manifestacije poput ove sportskih natjecanja kada su hotelski smještaji puni. Sport je takav, sport je nešto što cijelo vrijeme zagovaramo i za najmlađe generacije i za rekreativce. I sport je jednostavno nešto što okuplja ovoliki broj ljudi na jednom mjestu koji proizvodi izvrsne, izvanredne emocije u svima nama. Poželjeli smo svim natjecateljima što bolje rezultate, da se dobro osjećaju u Osijeku, u Osječko-baranjskoj županiji. I tako već 14 godina nije samo publika voljna gimnastike u Osijeku. I mnogi svjetski gimnastičari upravo ovdje žele dokazati svoje sposobnosti. U ove godine ponovno jako dobro, imamo jako dobar line-up. Gimnastičare i 27 zemalja svijeta, ali što je najvažnije, olimpijske pobjednike i svjetske prvake. Često izaberu baš Osijek kao mjesto gdje se žele natjecati, tako i ove godine. Možemo se pohvaliti da imamo i rekordan otkup signala, tako da signal ide u 91 zemlju svijeta na gotovo 700 milijuna kućanstava će se moći pratiti signal iz naše dvorane. Preko 300 natjecatelja iz više od 30 zemalja ponovno su ovdje. Natjecat će se naravno na svim disciplinama, 6 muških disciplina i 4 ženska. Ono što je najvažnije, hrvatski predstavnici. Naš Osjećani Naurel Benović koji je kao proplasirani ušao u finale na parteru, nadamo se da će uspjeti i u finalu ostati miran i ponovno donijeti još jednu medalju Hrvatskoj. Nažalost, prošlogodišnji pobjednik partera, Osjećani Naurel Benović, zbog pada na drugoj dijagonali nije ponovio prošlogodišnji uspjeh, te je na kraju završio šesti. Pa evo, prije svega mogu reći da sam ponosan na sebe. Zadržao sam bez obzira na pad, izvukao svoju vježbu do kraja i izvukao sam i sebe 300%. Jer s obzirom na to da sam ozlijeđen, da imam problema sa ozljedom zgloba i da sam prehlađen nešto, stvarno sam odradio i super i nakon pada, tako da evo, mogu reći stvarno da sam sretan zbog toga i evo, više sreće sljedeće godine, ali okrećem se evo svjetskom prvenstvu ove godine u 10. mjesecu u kojem je u biti najvažnije natjecanje ove godine. Osim Aurela, Hrvatska je prvog dana u finalu imala i iskusnu Tijanu Korent, koja je za samo 0,17 bodova ostala bez brončane medalje na preskoku. Pa nisam toliko razočarana jer sam odradila svoje skokove najbolje što sam mogla, ocjena je stvarno i više nego korektna. Ostaje žal naravno da pred domaćom publikom nisam osvojila medalju, međutim cure su skakale teže skokove nego što sam ja pokazala i zasluženo su svaka na svom postolju. U okviru ovogodišnjeg Dobro World Cupa u Osijeku se po treći put za redom održavaju i edukacije za licencirane trenere i suce Hrvatskog gimnastičkog saveza, ali i godišnja skupština Hrvatskog gimnastičkog saveza. Cijenjeni gledatelji, evo pogledali ste izvješće prvog finalnog dana. Roberte,
održana je sjednica, odnosno skupština Hrvatskog gimnastičkog saveza, koji su osnovni naglasci i istovremeno i čestitke za imenovanje. Pa hvala na čestitkama. Postao sam jedan od dva potpredsjednika Hrvatskog gimnastičkog saveza na inzistiranje predsjednika Marija Možnika, mog reprezentativnog kolege koji odlično obavlja svoj posao već pune 3 godine. Ja sam jedan potpredsjednik, a druga potpredsjednica je Tina Erceg, isto tako naša proslavljena gimnastičarka olimpijka iz Splita. I moram reći da je iznimno mi je zadovoljstvo i čast, ali i velika odgovornost stupiti i biti potpredsjednik Hrvatskog gimnastičkog saveza, jednog od najuspješnijih, najorganiziranijih saveza u zadnjih 15 godina, koji ima već 2 godine za redom sportaša Hrvatske Tina Srbića, koji niže niz velikih sportskih odličija. Sa svakoga natjecanja dolazimo i okitimo se ili sa europskom ili sa svjetskom ili sa olimpijskom medaljom. Hrvatskog gimnastičkog saveza koji je nositelj svjetskog kupa u gimnastici, jednog od najvećih sportskih događaja u Hrvatskoj po kategorizaciji Ministarstva turizma i sporta, i stvarno velika je čast, ali ogromna odgovornost, i daću sve od sebe da hrvatska gimnastika nastavi ići velikim koracima prema naprijed. Poseban visoki gost ovog 14. svjetskog kupa Dobro World Cup Osijek 2023. bio i predsjednik Svjetske gimnastičke federacije FIGA, gospodin Watanabe, koji je također sipao samo komplimente na račun osječkih domaćina. Sjajna organizacija, sjajna atmosfera. Mnogi gimnastičari ponovo ponavljaju da im je u Osijeku ljepše nego na olimpijskim igrama. Pa moram reći da mi je jako drago zbog toga. Prije svega što sam Osjećanin, što sam Lega, što je to naš grad, naša predivna dvorana, gradski vrt, naša sportska infrastruktura koja je u Osijeku stvarno takva da nam svi gradovi u Hrvatskoj zavide. Jedna prelijepa osječka priča. Da, apsolutno osječka priča. Brend grada Osijeka je već 14. godinu se održava u gradu Osijeku i tako će biti i nadalje. Predsjednik Svjetske gimnastičke federacije Morinari Watanabe ne odlazi često na natjecanja svjetskog kupa, međutim Osijek je nešto posebno. Osijek je bio proglašen nekoliko godina za najbolje organizirani svjetski kup u Svjetskoj gimnastičkoj federaciji, ali ono što je u biti tu presudno je odlične konekcije i poveznice s našim predsjednikom Marijom Možnikom, koji radi sjajan posao, koji je ušao isto tako i određena tijela Svjetske gimnastičke federacije uz našeg suca Marija Vukoju, tako da hrvatska gimnastika se pozicionira u svijetu ne samo kroz svoje rezultate, nego upravo i kroz utjecaj, kroz odbore, kroz predsjednika našeg Hrvatskog gimnastičkog saveza, i tako ćemo nastaviti i nadalje. Moram reći da upravo zbog te suradnje u Osijeku je po prvi puta održan i par kurs seminar u trajanju od 7 dana koji je bio u našem Sokol centru, jer par kur je jedna sada službena već nova disciplina u Svjetskoj gimnastičkoj federaciji u Međunarodnom olimpijskom odboru, kojeg je član i Morinari Watanabe, inače predsjednik Svjetske gimnastičke federacije. Tako da je sve to povezano jedno s drugim, i moram reći da gimnastika je počela pratiti unazad nekoliko godina trendove. Nešto je svoja pravila promijenila i će biti nešto lakše otići i na olimpijske igre, što naravno svi pozdravljamo, ali isto tako primijetila je da mora biti atraktivnija, da mora biti gledljivija, i parkour je upravo jedan od sportova, to jest dijelova gimnastike, dio našeg sporta koji će na tome raditi u budućnosti. Najkraćim crtama da približimo gledateljima, parkour je svojevrsni način urbane gimnastike na otvorenom sa nekim prirodnim preprekama, zadanim elementima ili nekim kreativnim akrobacijama, zapravo kao, ajmo reći, neki street gym u tom stilu. Upravo tako. Iskreno, mi koji smo u vrhunskoj sportskoj gimnastici još ni nismo do kraja upoznati s time. Međutim, parkour ide prema naprijed velikim koracima. Sve više i više je sportaša koji se bave parkourom. Imamo već 4 kluba u Hrvatskoj koji potiču parkour, koji se s time bave, koji okupljaju jako puno sportaša. U svijetu isto tako je dosta veliki boom i vjerujemo da i zbog toga ju priznao ga kao sport Međunarodni olimpijski odbor, a potom, naravno, pošto je srodan, pošto je jako puno ima gimnastičkih elemenata, skokova, salta, doskoka, da je prirodno da je onda i unutar Svjetske gimnastičke federacije. Da se mi ponovo na kratko vratimo u pravoj gimnastici i drugom finalnom danu 14. svjetskog kupa u Osijeku, Dobro World Cup Osijek 2023. Pogledajte prilog drugog finalnog dana kolege Marka Miladinovića.
Drugog finalnog dana Dobro World Cupa na rasporedu je bilo pet finala. Među prvima na zagrijavanju pojavili su se Brazilci, čak nekoliko sati prije svog nastupa. Sigurno mislim da je izuzetno bitno za svakog gimnastičara da proba da osjeti atmosferu prije samog natjecanja. Iako imaju gore u dvorani za zagrijavanje, sve isto kao i u donjim dvoranama, ali uvijek je bolje to doći ovako u veliku arenu i isprobati sprave prije zagrijavanja, prije nastupa u finalu. Koliko si ti puta možda u svom osobnom sportskom životu puta osjetio, jesi li nekad osjetio baš ono na zagrijavanju, e to je to, ovo će biti pravi moj nastup? Pa apsolutno, mislim to od jutra osjetiš ako si se dobro probudio da će nastup biti dobar, ali pogotovo kad dođeš na, ne znam, ja na parteru, osjetim da sam jako lagan, nema tu nikakvih problema, još kad te nosi domaća publika, mislim da je to, da znaš da je to to. I bilo je to to za Brazilce, vidjelo se već na zagrijavanju da je išlo sve po špagi. Južnoamerikanci su samo nizali medalje. Dvojica su se našla na postolju ispred našeg Tina Srbića, koji je proživio pravu dramu u zraku. Odvojila mu se gimnastička mrežica. Opasna situacija koja se rijetko događa. Izveo je Tin međutim pravi pothvat, ostao na preći, još i uzeo brončanu medalju. Bacio sam u vježbu stvarno sve što trenutno znam. Tako da desila se jedna greška na sredini vježbe koja mi je tu našu gimnastičku kožicu malo otpetljala i onda sam se cijelo vrijeme razmišljao u svakom pokretu, hoću sići dolje, neću sići dolje, jer ako se ona otklači do kraja onda je to stvarno jako opasno i učeni smo od kad smo klinci da silazimo dolje kad se to dogodi. Ali evo, nisam iskoristio to što sam naučio kad sam bio klinac, izborio sam se nekak do kraja. Brončanom medaljom okitila se i naša Tina Zelčić. S ocjenom 12,666 podijelila je treće mjesto s Nizozemkom Naomi Visser, dok je naša druga predstavnica Kristina Cviker s identičnih 12,666 ostala bez medalje. Do samog kraja je bilo neizvjesno koja ću biti. Tri iste ocjene na kraju, ja i Nizozemka smo dijelile treće mjesto. Kristina isto imala istu ocjenu kao mi, samo zbog veće početne ocjene je završila na četvrtom mjestu. Zbog toga mi je žao, ali eto, to će sve sjest na svoje. Moja vježba je bila, po mojem subjektivnoj procjeni, bolja nego u kvalifikacijama. Međutim, ne samo i po mojoj, nego i po Tininoj procjeni, trenerovoj, od druge kolegice i od još par ljudi od kojih sam čula. Tako da gdje je pošlo po krivo, ja stvarno ne znam. Ali dobro, nemam ja to što žaliti. Ja sam dala sve od sebe, odradila sam vježbu lijepo, čisto onako kako znam. Pokazala svima u stvari šta, kako to treniramo, šta to treniramo i da stvarno cijenimo tu jednu lijepu artističnu gimnastiku. Iako se to u zadnje vrijeme malo u cijelom sportu izgubilo, ali više držimo do tog da izvedba bude lijepa. Makar i težina vježbe nije tolika kao od nekih drugih cura. Jedan od zapaženijih nastupa na ovom natjecanju imao je i osječki Ukrajinac Ilija Kovtun, koji inače zbog situacije u svojoj zemlji već duže vrijeme živi i trenira u Osijeku. Perspektivni Ilija dan ranije osvojio je broncu na konju s hvataljkama i zlato na ručama. Drugog dana nastupio je u još tri finala. Psihološki mi je stvarno teško. Kada sam na treningu, pokušavam da ne mislim na situaciju u svojoj državi. Trudim se osvajati medalje na natjecanjima kako bi se ukrajinska zastava podigla visoko i vidjela na svjetskom nivou. Vijorile su se zastave mnogih svjetskih zemalja osječkom dvoranom. Osijek se i ovaj put pokazao kao pravi domaćin. Još jedan odlično organiziran svjetski kup. Pune tribine, odlična atmosfera kao i uvijek ovdje u Osijeku, odlična publika i već se veselimo i razmišljamo o idućem jubilarnom 15. izdanju. A među brojnom osječkom publikom drugog dana finala bio je i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji je također pratio nastupe naših reprezentativaca. Dobro večer, dobro jutro. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Ja sam Tin Srbić, aktualni svjetski prvak na preći i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije i budite vjerni pratitelj emisije Sportikos.
Poštovani gledatelji, evo, pozdravio vas je Robert Seligman koji je dalje s nama u živo u studiju. Robert, evo, vidjeli smo Tina Srbića koji je u malo čudnim okolnostima s neobičajnim problemima sa tom navlakom za ruku, za hvatište, ipak dohvatio svoju već šestu medalju u Osijeku. U ovom bilo sedmo osječko finale, šesta medalja, četiri zlatne medalje i dvije brončane. Kao što sam rekao, teško je bilo ponoviti prošle godine kada ste se vi oprostili od gimnastičkog svjetskog kupa u Osijeku, zlatna medalja na konju s hvataljkama, Aurel Benović zlato na parteru i Tin Srbić zlatom na preči, ali već ste spomenuli, najteža moguća konkurencija bila je na preči ove godine. Tin Srbić je izveo vježbu velike težine 6,2, vježbu koju sprema za jesensko svjetsko prvenstvo. Iz olimpijske igre. To krasi Tina Srbića. Tin Srbić je upravo u ovakvim nepredviđenim situacijama najjači i najbolji. Iz tog razloga je on svjetski prvak, europski prvak, olimpijsko srebro i sportaš Hrvatske. On je drugačiji, on u tim teškim trenucima, u nepredviđenim situacijama, kada bi mnogi odustali, kada bi mnogi se pogubili u vježbi, on pokazuje tu svoju jačinu i ostaje potpuno miran, uvijek se snađe, to suci ne primijete. Jedino mi koji smo sa strane gledali, jer znamo njegovu vježbu na pamet, znamo sve ono što izvodi, koji ga gledamo na treninzima, znamo da je on pogriješio. Suci to iskreno nisu mogli toliko vidjeti, zato je dobio visoku ocjenu unatoč toj pogrešci i zasluženo svoju brončanu medalju. Tin je vrlo mlad i imamo svjetlu budućnost i vjerujem da će još puno, puno velikih medalja donijeti u Hrvatsku. Rezime ovog svjetskog kupa u Osijeku ne bi bio cjelovit, odnosno jedan od glavnih temeljaca je gledanost. Oba finalna dana, sjajna atmosfera. Svi natjecatelji doslovce hvale to nadahnuće posebno koje izaziva ispunjeni gradski vrt. Kao i svake godine, 30 zemalja, ovog puta je bilo 27 zemalja sudionica gimnastičara i gimnastičarki, ali izravni prijenosi, live stream i sve ostalo na svim mogućim platformama je otišlo doslovce u svaki kutak zemaljske kugle. Pa što reći nego hvala svima vama koji nas prenosite u medijima. Rekao je lijepo direktor svjetskog kupa kojeg smo čuli prethodno u prilogu da je slika iz Osijeka otišla u 91 zemlju svijeta u preko 600 milijuna kućanstava. Što reći nego da smo jako, jako ponosni. To je jedan nivo više, a onda kada smo vidjeli visoke uzvanike poput predsjednika Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatka Mateše, glavnog tajnika, poput predstavnika iz ministarstava, predsjednika Hrvatskog sabora, predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, naravno predsjednika Svjetske gimnastičke federacije Morinarija Watanabea, to samo da je još jednu dodanu vrijednost. Ja moram reći da grad Osijek na čelu sa gradonačelnikom Ivanom Radićem iznimno potiče, iznimno ulaže u sport. Ove godine je proračun oko 10,5 milijuna eura, što je rekordno. Moram reći da smo jako, jako puno promjena napravili na inzistiranje gradonačelnika. Vratili smo i petu i šestu kategoriju, stipendije petu i šestoj kategoriji vrsnih i nadarenih sportaša. Imamo jedini u Hrvatskoj organizirane prijevoze, besplatne prijevoze za sve mlađe dobne kategorije, za sve klubove na području našeg grada, besplatnu zdravstvenu zaštitu, korištenje naših sportskih objekata i svu onu podršku koju je potrebno klubovima da ulažu u svoje članove, da jednostavno jako, jako puno djece se bavi sportom u gradu Osijeku. Zato je grad Osijek grad sporta, a onda kao šlag na tortu, osim naših sportskih rezultata, gdje smo ove godine imali i prvake Hrvatske ženski nogometni klub i viceprvake Hrvatske i pobjednike kupa, znači odbojkaški klub Mursa, gdje smo imali niz u pojedinačnim sportovima državnih prvaka, reprezentativaca. Moram reći da smo jako ponosni na naše klubove kao organizatore velikih sportskih događaja. Grad Osijek je ponosan što u svakome mjesecu ima po jedan veliki sportski događaj koji je naravno nije bitan samo za sport, nego je bitan i turistički i gospodarski. Kao što je gradonačelnik prethodno rekao, u prvih 5 mjeseci ove godine imali smo 21% više noćenja. Primjerice na prethodnu, ako se uzme obzir prethodna godina koja je bila rekordna. To je fantastično i sigurno da veliki sportski događaj tome doprinose. Kao što sam i prethodno rekao, kada su sportski događaj u gradovskoj, svi smještani kapaciteti su popunjeni, pa se tako trudimo da svaki mjesec u godini ima po jedan ili više velikih sportskih događaja. Primjerice samo u ovome mjesecu lipnju
imamo već idućeg vikenda Panonian Challenge, jedan naš jedinstven, naš brand grada Osijeka, jedinstveni sportski događaj u ekstremnim sportovima. Iza toga za prvu osječku ljetnu noć imamo natjecanje Pro 3x3 košarke na trgu Ante Starčevića, koje je bilo po prvi put prošle godine, tako da je popunjen mjesec sportskim događajima, ali popunjena godina sportskim događajima. Na tom smo stvarno ponosni, sretni i nastavit ćemo i nadalje podržavati naše sportske klubove i organizatore ovako velikih događanja. Taj podatak od 600 milijuna kućanstava je fascinantan. Ako se pomnoži samo sa 2 do 3 gledatelja, dobiva se brojka od 1,5 milijarde ili 2 milijarde gledatelja u jednom trenutku u Osječkoj dvorani Gradski vrt. Pa to je upravo ono što Osijek zaslužuje, ono što Osijek je. Osijek je kolijevka gimnastike, Osijek ima vrhunsku gimnastiku, Osijek ima predivan Sokol centar, jednu od najboljih gimnastičkih dvorana u ovom dijelu Europe. I kada slika u svijet ode iz našeg gradskog vrta, kada taj svjetski kup je jedan od najbolje organiziranih na svijetu, onda naravno ponosu nema kraja i upravo to je ono što mi želimo. Želimo biti urbani, želimo biti prema zapadu se okretati, želimo biti najbolji u onome što radimo. A svjetski kup u gimnastici koji se održava u dvorani Gradski vrt je najbolji. I to je ono što želimo i što ćemo nadalje i organizirati i podržavati. Moramo samo spomenuti jednu naoko banalnu stvar koja u mnogome doprinosi toj sjajnoj organizaciji i ugođaju, odnosno dojmu svih natjecatelja, to je sama arhitektonska struktura Gradskog vrta, gdje se na veliku dvoranu Gradski vrt na južnoj strani nalazi veliki stakleni zid i iza nje mala dvorana gdje se obavljaju zagrijavanja i gdje doslovce kroz staklo svaki natjecatelj može vidjeti kada može zaključiti i kada treba zaključiti svoje zagrijavanje, kad će se spustiti. Gore su potpuno jednake sprave kao i ovdje u natjecateljskom programu. Obišli ste mnoge gradove, svjetske kupove. Znali ste se i u zimskim uvjetima zagrijavati u jednoj dvorani, pa kroz hladnoću, kišu, snijeg, led, probijati se do natjecateljske dvorane, naravno ohladiti se sve skupa. Ovdje je to doslovce idealno posloženo. Odlično ste to rekli. To iskreno nisam nigdje u svojoj karijeri doživio. Nigdje gdje ima staklena površina, to je stijena koja dijeli dvije dvorane. Ova dvorana kao da nije rađena za rukometno prvenstvo, nego kao da je za gimnastiku stvorena. Upravo ti uvjeti koje imamo, ti preduvjeti, kao što je dvorana Gradski vrt, ali isto tako gostoprimstvo našega grada, isto tako veličina našeg grada gdje je sve na dohvat ruke, znači sve na 5 minuta, naša šetnica koja je od najdužih u Europi, uređena, sve ono što nudi grad Osijek, privlači svake godine sve više i više gimnastičara iz cijeloga svijeta i ponosni smo da je Osijek ucrtan na kartu svijeta upravo kroz gimnastički sport, ali i kroz ostale sportove u gradu Osijeku. Moramo reći da, nažalost, ove godine zbog klimatskih prilika, odnosno učestalih kišnih oborina u našem gradu je odgođen događaj Feel Good Weekend, jedno bogato gastro, enološko, pivsko, turističko događanje koje je trebalo biti u sklopu, odnosno ispred Sokol centra u Zvonimirovoj ulici, odnosno u parku Kralja Petra Krešimira IV. Odgođeno je za kraj kolovoza. Da, nažalost, evo vidimo i sami smo svjedoci kako je vrijeme nepredvidivo i stvarno jako puno ima oborina i vidimo koliko je visok vodostaj. Naravno da se organizatori nisu usudili tako veliki događaj koji iznimno puno košta i gdje jako puno treba i truda i rada organizirati da se ne bi desio fijasko. To je trebalo biti pravi veliki glazbeni spektakl. Glazbeni, ali ono što je najvažnije, to je trebalo biti izvlačenje brojeva, javno izvlačenje startnih brojeva za finalne nastupe, što je bilo jedinstveno u svijetu i što je poslije, kada je prve godine, čini mi se 2020. ili 2019. kada se organiziralo u Osijeku, što su tada preuzeli i neki drugi od nas. To je ono što je dobro, biti prvi u nečemu, napraviti nešto novo, nešto inovativno, a mislimo da je to jako dobro za popularizaciju gimnastike, ali isto tako da te gimnastičarke i gimnastičare, ljubitelji gimnastike i publika ne vide samo u dvorani, u sportskoj opremi, nego da ih vide u nešto opuštenijem izdanju, upravo na jednom festivalu glazbenom, u večernjim satima kada je javno izvlačenje. I evo, nažalost se moralo otkazati, međutim na vremenske prilike se ne može utjecati. Evo, već sa današnjim danom počinju pripreme za nekako okruglo 15. izdanje svjetskog kupa u Osijeku.
Prošli ste vi i cijela ekipa na čelu sa direktorom natjecanja Vladimirom Mađarićem, vašim dugogodišnjim i trenerom i glavnim trenerom gimnastičkom društvu Osijek Žito. Svagdje ste vidjeli što valja, što treba ispraviti, što se može doraditi, uvodili nove inovativne ideje i evo iz godinu u godinu Svjetski kup nastavlja rasti po svim segmentima organizacijskog, logističkog tog spektra. Uvijek se nešto novo uvede, uvijek se analizira sve ono što je bilo dobro i one stvari koje su nešto malo zapinjale. Ove godine stvarno sve je teklo glatko, nešto malo je bilo prvog finalnog dana oko ocjena na prvoj disciplini, tako da je nešto malo kasnije televizijski prijenos. Međutim, to je sve normalno. Moram reći da u Osijeku je jedna jako, jako dobra organizacijska ekipa i jako je bitno imati ljude koji znaju točno ono što rade. Iduće godine očekujemo puno više, još više gimnastičara, ali isto tako iz više zemalja, iz razloga što će to biti jedan od zadnjih kontrolnih natjecanja za olimpijske igre u Parizu. Moguće da će biti i zadnje službeno natjecanje za uoči olimpijade u Parizu, tako da vjerujem da ponovno ćemo imati popunjen grad, da ponovno ćemo imati punu dvoranu Gradski vrt i naravno da ćemo uživati u vrhunskim izvedbama najboljih svjetskih gimnastičara i gimnastičarki. Ja sam potpuno siguran da će to biti tako. Evo, uz čestitke za odlično odrađen posao, odnosno cijeli ugođaj natjecateljski, navijački, općeniti dojam o 14. izdanju, jedva čekamo i 2024. godinu i 15. izdanje Svjetskog kupa u Osijeku, dobro World Cupa. Roberte, puno hvala na gostovanju u večerašnjem Sportikosu. Hvala vama i pozdrav svim vašim gledateljima. Hvala još jednom. Evo, cijenjeni gledatelji, toliko o gimnastici. Mi ćemo u nastavku emisije govoriti o muškom rukometu, jer predsjednik rukomet kluba Osijek, hrvatskog premijerligaša Krešo Tomas, predstavio je javnosti osječkoj, sportskoj i cijeloj Hrvatskoj novog trenera rukometa kluba Osijek, Franu Veraju, a potom pogledajte jednu vrlo zanimljivu priču iz konjičkog sporta. Prije nego što predstavimo trenera bi par riječi o sezoni koju smo uspješno priveli kraju i nakon 12 godina ostali u Premier ligi bez kvalifikacija i to je bio cilj za ovu prvu sezonu. Htio bih se zahvaliti i bivšim trenerima, gospodinu Damiru Ekliću i gospodinu Dagu Kovačeviću, koji su uspješno tu sezonu priveli kraju i ostvarili cilj koji je bio zadan. Veraju sam upoznao prije koliko? 100 godina. I tu je on bio igrač. Poslije u Ivaniću smo još igrali i onda je on prešao u trenerske vode. Klub je prepoznao u njemu taj trenerski talent i odlučio da ga dovede u grad na Dravi. Ugovor smo dogovorili na 2 godine plus 2 ako bude sve u redu. Pa je, teško je bilo se rastat. Kažem, 12 godina sam bio tamo. Prije svega pozdrav svima, naravno. Ali je vrijeme za neke nove izazove, za iskorak i u karijeri, i u životnoj, a i u rukometnoj. Tako da na nagovor prvo prije svega prijatelja, poslije toga predsjednika Tomasa, nakon iscrpnih i dugih razgovora došli smo do nekakvog zaključka i da bi trebalo zasukat rukave i krenut raditi što bolje i što kvalitetnije. I nadam se da neće ostati na ove 2 godine, da ćemo doći do ove još 2 ugovora. Ova ideja je, naravno, rezultatski napraviti iskorak. Moja nekakva ideja je da se što ranije ostane u ligi, to su minimalni ciljevi, a recimo maksimalni nekakav cilj je da se napadne liga za prvaka. Nema, meni Osijek prirast u srcu, to je prvi klub u kojem sam otišao iz Metkovića, nakon što sam završio srednju školu. Naravno, ja se sjećam prije svega ekipe. Ja sam došao kao najmlađi član i prihvatili su me kao da sam 100 godina. Neke stvari me naučili, nešto malo me i pokvarili. Međutim, stvarno lijepo iskustvo biti drugi u Hrvatskoj. I sad kad s ovakvim odmakom razgovaram o tome, svi se rado prisjećaju tih rezultata. Ekipa je stvarno bila vrhunska, teško da će se ponoviti takva ekipa. Ali
evo, radit ćemo na tome da se približimo, ako ništa, rezultatu njihovom. Činjenica je da će se promijeniti ekipa, radimo na tome da se dovedu nekakva pojačanja. Mislim da na vanjskim pozicijama, svakako srednji ili lijevi vanjski, bi trebalo, bi bilo dobro da dođe. Znam normalno da poznam sve dečke maltene poimenice, dugo godina smo vodili borbu u ovoj prvoj ligi Sjever, tako da ako me pitate i OIB-e, od njih znam, tako da neće mi biti problem se s njima ni upoznat ni surađivat. A kažem, 1.7. kreće prelazni rok, tako da onda će se krenuti konkretno razgovarati o imenima. S obzirom da ne znamo još kad kreće sezona, nekakvih 6 tjedana nakon što naš savez objavi početak sezone, 6 tjedana unatrag ćemo krenuti s pripremama. Većina toga će se odraditi tu u Zrinjevcu i u lokalnim teretanama, ne znam još točno gdje. Biće dosta pripremnih utakmica, nadamo se 7-8 sigurno, tako da evo, to je što se tiče priprema. Zahvaliti treneru što je došao u naš klub. Vjerujemo u njega, vjerujemo da ćemo sa mladim kadrom napraviti i puno bolji rezultat nego prošle godine. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke TV. Ja sam Marin Šipić, igrač Hrvatske rukometne reprezentacije i pozdravljam sve gledatelje Osječke televizije. Ja sam Domagoj Dunjak, kapetan Hrvatske rukometne reprezentacije. Lijepi pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Prije treninga treba se pobrinuti za svog partnera te ga pravilno pripremiti za dugi trening. Sad sam stavila svu opremu koju mi inače za endurance disciplinu koristimo. Malo je onako drugčijih boja nego obično što vidite, zato što kada mi dolazimo na hlađenja konja, onda treba kvalitetnija oprema koja se neće uništiti. Također je i lakša da se konj ne bi toliko umarao. Endurance ili daljinsko jahanje disciplina je u kojoj utakmica traje i po 80 km, za što jahaču treba oko 5-6 sati. Ovu baš disciplinu sam krenula se natjecati prije otprilike 4 godine, ali prije otprilike 2 godine sam krenula osvajati neke bolje uspjehe i zapravo se baviti profesionalnije. Ali jahanje evo, sam voljela od malena, uvijek su mi konji bili nekako neka prije svega onako neko olakšanje kad sam kod njih. Veliko zasluženo olakšanje doživjela je Maja i nakon posljednjih napornih utrka. Svjedok tome su i mnogi pehari. Aktualna je juniorska prvakinja Hrvatske te pobjednica Croatia Cupa u svojoj disciplini daljinskog jahanja. S Majom radimo 5 godina, je li tako, Majo? Malo više, eto 6, oprostite, ali što se profesionalno tiče nekih 4 godine sa 2 konja. Maja je jako disciplinirani natjecatelj, znači poslušna je, stvarno odrađuje sve što treba jedan jahač, odnosno sportaš, odraditi. Do sada se kvalificirala i natjecala sa 2 konja, to je Poli koja trenutno nam nije tu, nego je na pripustu, poslije kobila ostvarila vrhunske rezultate, pa smo smatrali da je dovoljno bitno da se nastavi, bar njena genetika prenijeti u tom sportu. U međuvremenu novi Majin partner stigao je iz Mađarske, Vezir, što na mađarskome znači vođa. U ovom slučaju vođe ipak nema. Kvalitetnog konja koji će također Maju dovesti do onoga do čega se nadamo, a za sada nas nije razočarao ni jednoj utakmici. Kako prepoznati kvalitetnog konja? E, to je sad kažu kvaliteta trenera, ali mi imamo našeg prijatelja koji nam puno uspijeva, odnosno pomaže u tome, to je veterinar koji je također Slovak. Kaže da konj u biti nije kvalificiran po cijeni koju ga kupite, nego da trebate prepoznati konja. To je nešto što se u pravilu rodite s tim. Morate gledati kako konj i jahač surađuju, da li je to konj, može biti vrhunski konj, a jahač isto tako vrhunski, ali da ne kliknu. Jel? Za sada smo imali sreće i Maja i Poli su super kliknuli, evo i Vezir i Maja za sada nastavljaju taj niz i mislim da očekujemo puno od njih, što ne bi trebao biti neki pritisak za njih, pošto to je jedna velika ljubav. On je mazica, kao što nam je bila i Poli, odrađuju sve fenomenalno.
Što je bitno u ovoj disciplini? Povezanost konja i jahača, najbitnije od svega. Mislim, mi cijenimo sve discipline. Naši jahači se bave i preponskim, i dresurnim, i enduransom, ali u enduransu vam je posebna stvar da je povezanost jahača i konja. Ali imate, to su staze ipak od 40 pa do 160 km, znači u nekim segmentima konj povuče i objasni maltene jahaču na svoj način kako treba i dalje, a bude tad kad konj klone, pa onda jahač taj koji će mu pomoći, dati mu potice da krene dalje. Naravno, bez sredstava kao što su bičevi, mamuze i slično, to je baš jedna prirodna disciplina koja je mene kao velikog ljubitelja životinja privukla najviše u svemu. Pa ja mislim da smo jako dobar tim, jako smo se brzo naravno izbližili. On je stvarno dobar, nije težak za raditi i u ovoj mojoj disciplini je jako bitno imati neku povezanost s konjem. Što je tebi možda najvažnije kod konja? Pa da je on dobar u glavi, staložen, miran, da surađuje naravno i da je poslušan. Kako se ti brineš, evo, možda o njemu? Što on najviše voli, što je njemu najteže? Pa najviše voli dobivati neke nagrade, poslastice i slično, ali mislim da nema baš nešto što mu je evo teško. Jako je dobar u suradnji i sve, i stvarno sam zadovoljna s njim. Posljednje vrijeme intenzivno se trenira jer slijedi veliki izazov, kvalifikacije za europsko prvenstvo u Slovačkoj. Treninzi znaju biti vrlo relaksirajući, znači od kupanja u slobodnim trenucima, znači paša dok je jahač na leđima, pa se jaši pa se zajedno druže, do zahtjevnih treninga koji budu od 10 do 40 km intervalni treninzi, znači mora biti samo disciplina, znači što kažu fitness trening, znači nije stvar samo da on brzo jurca okolo, nego da je discipliniran, da ne obraća pažnju na nešto iz okoline, znači da mora biti fokusiran na svog jahača. Isto tako konj kao i jahač mora jedno drugom dati samopouzdanje, da se ne plaše, da gdje je konj sigurni, jahač njemu mora vjerovati i obrnuto. Gdje je jahač siguran, a zna da to nije problem za konja, treba mu dati potice da on prođe kroz tu stazu. Koliko je bitna, koja je možda optimalna kilaža konja i optimalna kilaža jahača? Pa sad, vizualno nemojte mene gledati, dok sam se ja natjecala nisam imala preko 55 kila, ali u pravilu nije čak toliko kilaža bitna, bitan je sklad sa konjem. Jer može jahač imati 40 kila, biti jako grub i oštar na ustima, što konju stvara određeni pritisak i u glavi i fizičkom smislu, dok zna biti jahač, mislim, neke određene tjelesne mase koja je puno teža, a da bude toliko lagan konju, jer ga prati, dozvoljava mu da konj određuje svoj tempo, tako da mislim da je to opet disciplina koju se mogu naći svi bez ikakvih predrasuda. Jel? Gdje se ti vidiš možda kasnije? Vidiš se u ovom sportu? Ozbiljnije nešto? Pa da, vidim se u ovom sportu, možda kao i neki trener ili slično, ali svakako mislim da će konj uvijek biti kraj mene. Sljedeće natjecanje je u Slovačkoj, što se očekuje tamo? Pa evo, da odradimo tu kvalifikaciju od 100 km i da sve dobro prođe, da možemo sudjelovati i na većim natjecanjima poput europskog za mlade jahače i slično. Kvalifikacije u Slovačkoj na rasporedu su idući mjesec, a uspješan nastup Maje i Vezira ne sumnjamo. Veliki pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dragi moj narode, ja sam Mate Bulić. Pozdrav svima vama od srca i gledajte Osječku televiziju. Ako me pitate zašto, pa zato što je najbolja. Dragi gledateljici, uvaženi gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem izdanju Sportikosa. Ja zakazujem novi sportski susret. Budite svakako s nama i sljedeći tjedan u novom Sportikosu. Zahvaljujem za vašu pozornost. I kažem, vidimo se i sljedeći ponedjeljak. Doviđenja i svakako ostanite uz program Osječke televizije.